Novi vikend, novo natjecanje, nova staza. Leon Zelenko prošlog je vikenda nastupio na prestižnom natjecanju Rotax Max Challenge Euro Trophy na talijanskoj stazi Adria Raceway. U petak 28. svibnja na redu su bili treninzi i kvalifikacije, a Leon ih je odradio sa šestim najbržim vremenom od 36 vozača. U subotu je nastupio u tri hita u grupi A, u svima je startao iz trećeg reda. A kvalifikacijske utrke su izgledale ovako. Hit 1 i hit 3, četvrto mjesto, a u drugom hitu u kojem su vozili vozači grupa A i C, Leon je bio najbolji. U jakoj konkurenciji profesionalnih timova i 36 vozača iz Belgije, Nizozemske, Velike Britanije, Njemačke, Italije, Danske i mnogih drugih zemalja s daleko jačim karting scenama, Leon je pokazao da i on itekako ima što za reći. Leon Zelenko, Thomas Strauven and Ethan Jeff Hall. That is the battle over third to fifth position. Tim je rezultatima Leon osigurao četvrtu startnu poziciju u nedjeljnim finalnim utrkama, za koje su ga, kao i svakog vikenda, pripremili tata Daniel i mehaničar Marijan Ganžulić. U prvom finalu Leon je bio fenomenalan treći. Kroz cijelu utrku vodio je veliku borbu s Nizozemcem Terlovom i na kraju ga pobijedio za 30. U drugoj finalnoj utrci, unatoč sjajnim borbama za treće mjesto s istim protivnikom, ipak se na kraju morao zadovoljiti četvrtim mjestom ukupnog poretka klase junior. Leon je bio malo žalostan jer mu je postolje izmaklo za dlaku, ali s vremenom će shvatiti koliko je to velik uspjeh. Rotax Max Challenge Euro Trophy, staza Adria Raceway, najbrži karting vozači njegovog uzrasta, zvučni timovi poput JJ Racinga ili Strawberry Racinga, i jedan mali Leon iz male Hrvatske, iz malog Creator Racing tima. Ponosni smo do neba. Bravo ekipa! Leona iduća utrka očekuje već ovog vikenda. Na rasporedu je Sport Steel serija u slovenskom Ptuju. Sretno!